mi nismo napustili naše snove, mi se nismo odrekli snova i idemo dalje. Radimo na digitalizaciji, informatizaciji kompletnog sustava gdje bi olakšali svim sudionicima u rukometu praćenje kompletnog natjecanja. Mislim prije svega na klubove, na županijske saveze, igrače, igračice, trenere, svi oni koji sudjeluju u tom natjecanju. Nitko ne zna na koji način će se u narednih mjesec, dva situacija sa COVID-om razviti. Prema tome mi sa svoje strane poduzimamo sve što je god moguće i ponašamo se kao da će rukometna sezona početi u zadanim rokovima koje smo sami sebi odredili, odnosno sukladno kalendaru Europske ili Svjetske rukometne federacije. Ako smo okrepljeni sa tom voljom i željom da idemo dalje, da se dignemo, da se potrudimo još više, da budemo gladni pobjeda, to mi je jako drago čuti od igrača, onda mislim da ipak sve će doći na svoje. Za žensku prvu ligu i premijer paket 24 premijer ligu je predviđen termin 26. 27. rujna, a druge lige će se onda vjerojatno ili sa tjednom iza toga započeti, a tako i lige u mlađe kadetske, dakle u dobnim skupinama, mlađim dobnim skupinama, i to je vjerojatno onda negdje u listopadu. To je plan, a sad kakva će biti realnost, to ćemo vidjeti. Pa ja sam rekao da se obraćam svim igračima, svim klubovima i mladim dobnim skupinama, posebno i roditeljima koji šalju djecu u rukomet, u sport, da ne gube nadu, da vjeruju u sebe, da vjeruju u svoju djecu, da vjeruju da će doći bolji dani, da neće to trajati vječno. Poruka za kraj je da budemo pozitivno nastrojeni, da se svi nadamo da će biti sve u redu i da svak sa svoje strane pokuša maksimalno napraviti, pa da onda samim time i pokušamo pozitivno krenuti u novu sezonu i nadati se da će biti COVID takav da će nam dozvoliti da se možemo natjecati, što je ipak svima nama najvažnije, da idu natjecanja.